Prije svega, evo, dobrodošli u Dohu. Bili ste tu u Hiltonu sa gospodinom Gustićem. Što je ovo bila tema razgovora za početak? A šta mislite? Polufinale? Tako je, razgovarali smo o utakmici, vidjeli smo izbornika Dalića i s njim smo proveli neko vrijeme. Važna, velika utakmica za Hrvatsku, optimisti su svi. Atmosfera je dobra, koliko nam je rekao izbornik, koliko nam je rekao i predsjednik Kustić. Jako su fokusirani, onako čvrsto posloženi i svjesni vlastite snage. I čini mi se da žele ovoga puta ići do kraja. I uvjereni su da mogu. A i mi zajedno s njima. Što je ovako nekako bi vi istaknuli u toj utakmici, što je najvažnije? Hrvatska, Argentina? Pa mentalna snaga, onu koju su pokazali protiv Brazila. I mislim da ih to krasi. Na ovom prvenstvu, nikad kao do sada, Hrvatska je snažna, ne samo taktički, ne samo igrački, nego pokazuju nevjerojatnu mentalnu snagu, spremnost za borbu, veliko srce. Jučer kad smo stigli, kada smo ušli u automobil domaćin, prvo što je rekao Hrvatska, za razliku od Brazila, vi imate srce. Vi ste pokazali srce, oni su ušli u tu utakmicu malo preopušteno, pomalo oholo. A Hrvatska ima srce. I to je nešto što mi govore svi s kojima se srećem. Jako simpatiziraju naš tim, prepoznali su i drugi da je njima toliko stalo do reprezentacije, da im je toliko stalo do svoje Hrvatske, svoga naroda i da to pokazuju kroz igru. To je nešto nevjerojatno, po tome smo vjerojatno fenomeni jedinstveni. Hrvatska je među četiri najbolje reprezentacije svijeta. Je li bilo čak govora o stadionu? To je isto važan segment svega. Hrvatska nema taj neki stadion o kojem se puno pričalo, ili se to nešto pomaklo s mrtve točke? Stadion moramo graditi nakon ovog svjetskog prvenstva, kao i kompletnu infrastrukturu, jer u Hrvatskoj imamo nevjerojatni potencijal mladih igrača, djece koji se bave nogometom. Dakle, ne samo nacionalni stadion, nego i stadioni po gradovima, po općinama. Baza je nevjerojatna i talent koji pokazujemo je nevjerojatan, tako da zaslužuje, apsolutno, i vjerujem da će oko toga biti konsenzus svih koji odlučuju, koji financiraju, da izgradimo konačno i stadion. Ali danas, sada, nismo o tome razgovarali, previše koncentracije na samu utakmicu. Što bi vi izdvojili osobno kao nekakav detalj po kojem ćete pamtiti do sadašnjeg tijeka svjetskog prvenstva? Pa upravo ovo što sam rekao, ta mentalna snaga, to zrači iz igrača, iz njihovih izjava, iz nastupa izbornika Dalića, svjesnost o vlastitoj snazi, ali i želji da svojom igrom, svojim ponašanjem, sa svim onim što ovdje rade, pokažu ljubav prema domovini, prema narodu i da mu da na neki način ohrabre sve one u domovini i da se može biti bolji i najbolji na svijetu. Mogu li saborski zastupnici nešto naučiti od naših reprezentativaca? Saborski zastupnici mogu učiti ne samo od reprezentativaca. Saborski zastupnici moraju učiti od svega onoga što je dobro, a reprezentacija nam zaista svima može biti uzor, ne samo politici. Mi smo u nogometu koji je vjerojatno jedan od najkonkurentnijih, ne samo sportova, nego uopće djelatnosti kojima se ljudi bave, ostvarili takav nevjerojatan uspjeh kao mala nacija. Dakle, ne samo da smo u Moskvi bili u finalu, nego sada ponovo nakon 4 godine uz Francuze jedini smo koji smo ušli među 4 najbolje ekipe svijeta. Dakle, ovo je sada kontinuitet. Ovdje se radi o nečem slučajnom. Ovdje se radi o jednom procesu koji hrvatsku nogometnu reprezentaciju smješta na sam vrh svjetskog nogometa, ali onda i svima nama se pokazuje da bi u drugim djelatnostima morali i mogli biti još i bolji. 12. srpnja 2018. nakon što je Hrvatska pobjedila Englesku i ušla u finale, iste ove riječi o gradnji stadiona potpuno identične je ponovio premijer Plenković na sjednici vlade, tada ste svi bili u dresovima i rekli su da se u idućem olimpijskom ciklusu, u iduće 4 godine, treba napraviti novi stadion. Ništa se nije napravilo. Možete li sada zaista biti konkretni i da ove riječi zaista imaju težinu? Dakle, danas je primarno polufinale svjetskog prvenstva u nogometu i želimo pobjedu Hrvatske protiv Argentine i želimo nastav svjetskog prvenstva. Sjećate se, prije nekoliko tjedana pao je dogovor o tome da se gradi stadion. Isto tako rečeno je da će se obnavljati poljut. I ponavljam, i želja mi je i vjerujem da će se to ovoga puta dogoditi. Dakle,
što se tiče Vlade Republike Hrvatske, iako sam ja predsjednik Sabora, ne mogu govoriti u ime Vlade, ali znam iz razgovora sa nadležnima da žele izgraditi stadion i vjerujem da će ga u ovom mandatu i krenuti graditi. Neću na finale doći, ovo mi je veliki trenutak, bio sam na polufinalu i u Rusiji. Tako da se nadam da će se ponoviti isto, ali da u finalu će ovog puta biti bolje. Hvala. Hvala lijepo.